Evo, ja vas sve skupa pozdravljam u policijskoj postaji Zaprešić. Ja sam Željko Prša, načelnik policijske postaje, a s moje lijeve i desne strane su policijski službenici koji su dali svoj doprinos u razrješenju kaznenog djela ubojstva gospođice Ivane Hodak. S moje lijeve strane je vođa ophodnje Srećko Martinić, s moje desne strane je policajac Predrag Mihalinec, koji su dana 4.12. reagirali na tu dojavu i kasnije ćemo vam oni sami ispričati što se dogodilo. To znači da je naš obrazovni nisam bio na televiziji. Je može. To znači da je naše obrazovno dežurstvo, znači naša smjena sa šefom smjene Jažić, dala nam je konkretne zadaće, znači da ima neka osoba sumnjiva koja se tamo nalazi na tom polju. Međutim, mi smo krenuli tamo, vozili smo se oko pola sata, nismo nikog zatekli. I kad smo već mislili da nećemo nikog naći, onda smo slučajno u tom polju ugledali jednu osobu kako bavulja bez veze voda, te smo zaustavili policijsko vozilo službeno, izašli iz njega, te dovikali čovjeka da dođe, ali je bilo blato, tamo je ono, nije baš bilo za hodati. Čovjek nije normalno, nije htio stati, nek se okrenuo, krenuo je nazad, ići prema polju dalje. Mi smo preskočili taj kanal, ušli smo to blato, trčao je za njim, sustigli ga. Kod njega smo našli u vrećici šteku Malbora i nešto kutija cigareta. Pregledali smo ga. On nije htio reći kako se zove i tako. Da nije imao dokumenti, bili smo uporni tamo u tome. I tako smo ga malo smo ga smekšali na način da smo razgovarali s njim da kao sve će biti u redu, pa dajte kako ste se tako zapustili, pa ipak ste ovo. I čovjek nam je onda dozvolio da odemo tamo gdje on spavao. I otišli smo s njime. I to je to. Sigurno došli smo tamo. Vidjeli smo da si neku šteku dvije, tri cigareta. Osigurali smo mjesto događaja. Došao je gazda te kuće. Znači, da bude tamo u prisutnosti. I ta sumnjiva osoba koja je bila s nama. Javili smo našem načelniku, našem šefu smjene gospodinu Jažiću. O čem se radi, da ima tu zanimljivih stvari za naš posao. Te osigurali mjesto događaja do dolaska ekipe. Ekipa je došla, osobu smo furali u postoji, to je to. Pa gledajte, ne bi ja dalje. Mi nismo htjeli tamo previše to da ne uništavamo tragove, zato što krim policija mora napraviti svoj dio posla. A pošto dugo radimo, taj posao radimo već skoro 20 godina, znamo da što bolje ostaviš mjesto događaja, lakše raditi djelatnicima krim policije. Tamo je nađen pištolj od strane krim policije, mislim da je bereta sa metkom u cijevi, u sjeniku. On je spao tamo, tamo je bilo puno fekalija, breka i to, gdje je spao, tamo je tad bio mjesec dana, dva. I to je to. Rećite da je grada kuća znao da je on spao tamo? Pa gledajte, on je pretpostavio da je nešto tamo, međutim on nije tamo zalazio. Previše je tako, on je mislio da nekog ima, ali bojao se ići čovjek tamo, ne znam. Da, zato je zvao intervenciju policije. A naše je da družimo intervenciju građanima, ne? Ne li sam kako je priča, može vaše povijek? Može, prema njega. Kao to u biti, naravno, ti je glavni sad, ne, polako. Kao u biti, nemam više ni kaj dodati, jer kolega je sve rekao, znači, kako je bilo, po toj znači dojeli, zatečena ta osoba. Kako je otpor pružao zatečeni? Pa nije neki otpor, nego on je, kad je nas sviju, znači on je poče trčat, prema to livali u to blato, mi smo njega tamo sustigli, pretresili, vidi da nema dokumenta, znači sve cigarete, gdje je sumnik, ne. I onda na nagovaranje on je, znači, rekao gdje on spava, i tamo se odrezao i to je to, evo. Jesi li znači što je tamo bio sakriven ili ste ga bili? To je navodno bilo u torbi, tako smo čuli poslije od naših kolega. To su radnici krim policije, odradili u prisustvu. Mi smo znači htjeli dirati po tome da ne uništimo možebitne tragove.